Bravo, bravo.
sua mamma che deve venire. Thank you.
시간 많이 부르거든요. Aj, jesmo mi ti solunci, barenci, koji kurac smo munjeni, ali nemamo glavu. Dario, nisu navikli igrat na 4 dobivena, nego na 3. A? Igraju na 3 dobivena, nisu navikli na 4. Prođi do prvog na 4. Tako, još jedan dobit. Jel te nije sramota i cijeli svijet će te gledat da se rastešiš? Neka, nek me gleda. A ne cijeli svijet, samo 56 država. Neka, nek, za sad. Nek me gledaj. Ne gledaj kak se rasteže Osijek. Tako jučer, ne, prekriče kad su pričali, a ovaj jedan ispred kamere, sam se pira. Dobre. Kadeti pojedinačno. Da nije. Stol 1. Hrelec Petrović, stol 2, Šarčević Martinek, stol 3, Golob Murat. I onda idi na ručak, ne ovaj, ja ću ostati. Aj si počeo? Ima to. Onda ću ja tu stati, jer vi gledam. Tako je jedan, kad sam igrao ono za to, ja nisam bilo. Oh, you know.
Vesna.